Nogometašice Osijeka će u Nizozemskoj dvoliti čudo jer na gostujućem terenu moraju nadoknaditi zaostatak od 3 pogotka ukoliko žele proći u sljedeći krug natjecanja. Tvente je slavio s 4:1, a jedini zgoditak za Osječanke djelo je Lorene Balić koji je nakon ranog vodstva Tventea izjednačila rezultat sredinom prvog poluvremena i tako donijela nadu u pozitivan ishod. Mislim da uopće nismo zaslužili da ovako stoji na semafor, stvarno pokidali smo se, da imali smo svoje šanse, dali smo sve od sebe. I mislim da rezultat nije ni malo realan. Pred Osječankama je težak raspored i velik broj utakmica te malo vremena za pripremu za uzvrat. Mi se samo moramo skupiti glave, mi imamo i prvenstvo koje moramo odigrati, stalno igramo sredina nedjelja, moramo se rekuperirati što prije, odigrati derbi protiv Agrama u nedjelju, tu kako god znamo, znači izvući pobjedu, zasjest na prvo mjesto u našem prvenstvu i onda baci sve karte na Europu i tamo na uzvrat. Trener Osječanki zadovoljan je energijom i otporom koju je njegova ekipa pružila. Fokus mu je tvrdi priprema momčadi za nagodinu za nastup na europskoj sceni. Treba da gledamo sa neke vedrije strane, sa neke pozitivnije. Na sljedeće leto očekuje, kao što znate, promjena sistema takmičenja kod žena. Tako da se mi pripremamo za nas. Gledamo ovo kao jedno veliko pozitivno iskustvo, čisto da vidimo eto na kojoj smo razini i šta nam je pripremati za buduće. Trener Tventea, usprkos odličnom rezultatu pred uzvratnu utakmicu, ipak misli kako njegova ekipa može bolje. Good start for the first game in this round. Dobro odrađena prva utakmica. Doveli smo se u jako dobar položaj za prolazak u grupnu fazu natjecanja. Sve u svemu dobar početak. Mislim da smo dobro igrali u prvih 15 minuta, zabili smo pogodak i imali puno šansi. Nakon toga smo počeli igrati sporije, pomalo uspavano. Nismo bili dominantni koliko možemo biti. U drugom poluvremenu smo pokušali biti bolji nego u zadnjih 20 minuta prvoga dijela. Pojačali smo intenzitet igre i zabili smo još nekoliko golova. Osječanke čeka uzvrat za 7 dana u Nizozemskoj, a prije toga im u nedjelju slijedi domaća utakmica protiv Agrama u kojoj je imperativ pobjeda i zauzimanje prvog mjesta u domaćem natjecanju. Osječanke čeka teška, ali uz hrabru i odličnu igru i ne nemoguća misija.